pročelnik upravnog odjela za gospodarstvo i more Ivo Klajić sa suradnicima i predstavnicima Hrvatske gospodarske komore Dubrovnik i razvojne agencije Dunea obišao je jutros dobitnike nagrade Zlatna naranča, obitelj Marelić i njihovu konobu Maha u Žrnovu na Korčuli. Pa evo, drago nam je danas da smo ovdje u obiteljskom domaćinstvu obitelji Maha, odnosno domaćinstvu Maha obitelji Marelić. Drago nam je da evo naša nagrada Zlatne naranče ovaj put došla ovdje u Korčulu. Ta naša ruralna priča, ruralna sredina koja se razvija sve više, ona, kako smo istaknuli, sve više služi kao izuzetno kvalitetna ponuda oko naših gradova. Dakle, znamo da je Dubrovnik to što jest, uz Korčula je uz Dubrovnik naša perjanica povijesnog, kulturnog i tradicijskog nasljeđa, međutim i ti gradovi trebaju ovakvu vrstu ponude u svom ruralnom području, a u neposrednoj blizini. Svi će doći na naše područje, u područje naše županije zbog ovakvih gradova, međutim dio svog vremena će provesti na ovakvim područjima i veseli nas što evo i mladi predstavnici te obitelji nalaze mogućnosti i nalaze interesa da svoju egzistenciju baziraju upravo na ovakvome, objedinujući na poseban način i tradiciju, i povijest, i kulturu, i gospodarstvo, sve u jednome, čime doista doprinose i široj zajednici. Braća Marelić posao su preuzeli od roditelja. Ukratko su nam ispričali kako je sve počelo. Znači, naši roditelji su počeli 2001. godine, kad smo zajedno s njima krenuli u izgradnju prvog prostora za restoran. I tada smo mi kao djeca isto krenuli u posao. Međutim, da smo preuzeli ozbiljnije ovaj posao, da smo dali nekakav svoj pečat na to sve skupa, to je pa praktički nekih 5-6 godina unazad, kad smo, znači, došla smjena generacija i kad smo zamijenili roditelje u poslu. Svake godine konkurencija je sve veća, otvaraju se novi lokali, novi OPG-ovi. Međutim, za braću Marelić konkurencija je samo poticaj da nastave kako su i krenuli. Zadržati svoj identitet uz lokalne domaće namirnice i vina. Danas su nam nakon aperitiva prezentirali više različitih jela u kombinaciji tradicije i modernog. Od aperitiva, tu se trudimo, znači, uz ove neke strane brendove alkohola opet i da dodamo i neki naš tu svoj touch. Tako da smo pripremili nešto Imamo smokvu iz našega vrta, od nje smo radili sirup, dodali smo malo našega limuna, džina i dobili smo jedan izvrstan aperitiv za uvod u ovaj ručak. A što se tiče hrane, mislim da je... Od hrane smo opet isto tako, znači, bazirali smo se na lokalne domaće namirnice koje smo, znači, radili nekima, ajmo reći, kombinacijom tradicionalnih i modernih tehnika. Znači, pripremali smo tartare od ribe sa sušenima pomidorima, mladom kapulom, onda smo imali makarune sa pestom sušenih pomidora, bosiljkom i tostiranima mindelima. Imali smo janjetinu koja je kuhana u crnom vinu, ona je išla u kombinaciji sa dimljenom palentom. Imali smo, znači, janječe kobasice sa kremom od tikve i sa umakom sezonskih gljiva. Evo, za deset ćemo pripremiti tortu od rogača, čokolade i grožđica. Isto tako ćemo napraviti nekakve kuglice, sa zdrave kuglice, znači, suha smokva, mindeli, med i gorki kakao. Znači, u našoj karti, znači, nastojimo isključivo imati vina koje su otočke kvalitete, otočke etikete. Tako da opet praktički nekako kroz naš rad i podupiremo ostale djelatnosti, odnosno kolege koje onako uzajamno se moramo podupirati. I to je, mislim, da je budućnost ovakih restorana, odnosno ovakih prostora. Konoba Maha smještena je 8 km od grada Korčule, uređena je u dalmatinskom stilu s kamenim zidovima, s velikim vrtom prepunim mediteranskog bilja.
Kvalitetu i ambijent ovog obiteljskog gospodarstva prepoznale su i mnoge poznate osobe kao što su Bill Gates, Bernie Ecclestone, Tom Cruise, Demi Moore te mnogi drugi. Nagrada Zlatne naranče svakako je dobar poticaj i priznanje za uloženi rad i trud do sada. Pa puno nam znači jer to je jedna dodatna motivacija i jedan korak naprijed kojega moramo pratiti i trudit se da održimo to i da svaku godinu budemo sve bolji i da širimo paletu tih lokalnih namirnica i da pokažemo ne samo lokalnima nego i strancima kako se u nas jelo, kako se u nas tretirala namirnica i kako se u nas pravi. Ivan Marelić predsjednik je udruge Korčulanske pjatance koja već 3 godine aktivno radi na poboljšanju ponude cijelog otoka Korčule. Znači udruga Korčulanske pijatance, to je udruga koja promovira znači gastronomiju i enologiju otoka Korčule. Udruga se sastoji od 13 restorana koji kroz programe koje održavamo svaku godinu promoviraju i turizam otoka Korčule, isto tako gastronomiju, a radimo i na edukaciji mladih kuhara, odnosno mladih djelatnika u turizmu. Znači nekakav nam je fokus na promociji kvalitete, na promociji aktivnosti i isto tako edukaciju osoblja u turizmu, jer smatramo da je to nešto na čemu počiva budućnost, znači u edukaciji i u znanju je budućnost, odnosno moć. Na natječaj za nagradu Zlatna naranča ove godine prijavljen je rekordan broj poslovnih subjekata s područja cijele Dubrovačko-neretvanske županije, njih 26. A nakon prvog kruga izbora ocjenjivačka komisija odabrala je 15 finalista. Više o kriterijima i izboru najboljih ispričao nam je Ivo Mujo. Pa mi imamo pravilnik koga je donio župan o ocjenjivanju i dodjeli nagrada Zlatne naranče. On prepoznaje 2 kruga ocjenjivanja. Ove godine 28 bilo prijavljenih subjekata koji su išli u prvi krug ocjenjivanja. Postoji sustav bodovanja koje je petročlano povjerenstvo koje predstavlja institucije koje su nositelji ovog projekta ocijenilo. U drugi krug je ušlo 15 objekata i povjerenstvo je obišlo sve tokom ljeta, sve ove objekte, ocjenjivalo u različitim kategorijama od ambijenta, sadržaja, ponude, primjene novih tehnologija, do naravno ocjene pristupa domaćina, kreativnosti u svemu onome što se nudi. Tako da je zbroj svih tih ocjena dao rang listu koja nam je ove godine izbacila naravno ovaj Konobu Mahu kao najbolji primjer ruralnog turizma u našoj županiji. Drugo, nagrađeni je bio OPG Knez iz Pobrežja, a treći nagrađeni je agroturizam Kapor iz Orebića.